Novac nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jadi bjeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dragi slušatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u našu emisiju Mladi u centru. Moje ime Darija Rendulić, danas ćemo razgovarati s Andreom Gerčar, voditeljicom projekta Budi neovisan, budi svoj, kojeg provodi udruga Carpe Diem. Andreja, dobrodošla u našu emisiju, eto drugi ili treći put, nisam sigurna. Dobar dan, evo, hvala vam na poziv u ovu emisiju i pozdravljam sve slušatelje. Andreja, projekt je započeo u studenom 2015. godine i trajat će do studenog ove godine, pa prije nego što krenemo na ovaj ciklus koji je nedavno završio, možemo se još jednom posjetiti o kakvom je točno projektu riječ. Dakle, Budi neovisan, budi svoj je projekt univerzalne prevencije svih oblika ovisnosti kod djece i mladih i u projekt među ostalim imamo uključene brojne aktivnosti koje su edukacije nastavnika, odnosno prosvjetnih djelatnika u srednjim školama. Imamo također i psihoedukativne radionice za mlade koje vode profesorica psihologije Mirjana Lulić i psiholog Ivan Sušanj pod nazivom Mladi i ovisnost i također trening socijalnih vještina za mlade koje vodi Sofija Talijančić iz Centra za pružanje usluga u zajednici Vladimir Nazor. Projekt je dakle koncipiran na način da mi ne govorimo mnogo mladima o tome da je ovisnost štetna i da droge ne valjaju, jer mislimo da te zapravo kampanje koje straše djecu uopće ne daju nikakve rezultate. Usmjereni smo zapravo na temelj, zapravo na socijalne vještine, na komunikacijske vještine, na razvoj samopouzdanja i samosvijesti kod mladih, jer mislimo da ako mladi budu dovoljno sigurni u sebe, da znaju sami procijeniti što žele od života, što je za njih dobro, a što loše i zauzeti se za sebe, da onda zapravo niti ovisnost neće biti nešto čemu će se okrenuti uopće u životu. Andreja, riječ je o jednom zaista opsežnom projektu koji je imao izuzetno puno aktivnosti i bit će ih još do kraja provedbe projekta. S obzirom da je završio ciklus edukacija za nastavno osoblje, odnosno prosvjetno osoblje, možemo se onda osvrnuti na taj dio, dakle koliko je osoblje bilo uključeno, što se konkretno radilo u tim aktivnostima i koliko je trajala edukacija. Tako je, dakle mi smo prošli vikend završili sa edukacijama prosvjetnih djelatnika, u njih je bilo uključeno ukupno 27 polaznika. To su bili nastavnici iz 6 srednjih škola, konkretno iz ekonomsko-turističke škole, tehničke škole, trgovačko-ugostiteljske škole, šumarske, medicinske, zatim iz Centra za pružanje usluga u zajednici Vladimir Nazor smo imali par odgajatelja iz učeničkog doma, čak iz glazbene škole Karlovac, iz odgojnog doma. Dakle, u početku čak ni nismo mislili uključiti toliki broj iz srednjih škola i domova, međutim ljudi su se nekako međusobno povezali, čuli su za ovu edukaciju i dobrovoljno su se uključili u nju. Ona se sastojala od 6 psihoedukativnih seminara u ukupnom trajanju od 8 dana, pri čemu su pojedine teme trajale 1 dan, neke su teme trajale 2 dana i obuhvatili smo prevenciju stresa, odnos ravnopravnog dostojanstva, komunikacijske vještine, osnove savjetodavnih vještina, nenasilno rješavanje sukoba i suradnje s roditeljima. Dakle, nešto što smo smatrali da može biti tim nastavnicima korisno u poslu i s druge strane korisno mladima, da ipak s obzirom da su dakle prosvjetni djelatnici, nastavnici, razrednici, odgajatelji, kao takvi oni koji provode velik dio vremena sa učenicima i zapravo su često na prvoj crti obrane, da se tako izrazim, kad se nešto dogodi. Mislimo da je ipak važno da i oni prepoznaju neke probleme, da pruže neku zapravo onu prvu podršku učenicima ili da ih znaju usmjeriti nekim stručnjacima, ali je važno da znaju prepoznati da se radi o nekom problemu. S obzirom da je zaista mnogo ljudi bilo uključeno u cijelu edukaciju, kakva je njihova povratna informacija? Njihova povratna informacija su zaista bile odlične. Mi smo redovno im davali i anonimne evaluacijske upitnike, imali smo i završni evaluacijski upitnik na kraju cijelog tog seminara. Mnogi su izrazili da im zapravo doista i zahvalili da im je pružena
sjajna prilika da sudjeluju u tako dobroj edukaciji koja pritom je besplatna jer su svi zapravo troškovi pokriveni od strane Ministarstva zdravlja i zapravo projektom kojeg provodi naša udruga. Svidjela im se zapravo dinamičnost radionica jer naše radionice su stvarno iskustvene, interaktivne, ne pričamo puno teorijski jer smatramo da oni to sve mogu pročitati u knjigama, dok ovaj iskustveni dio ipak ne mogu dobiti kroz teoriju i kroz knjige. Svidjela im se zapravo naša pripremljenost, spremnost na suradnju, a i taj dio naravno što oni se malo mogu i požaliti na probleme na koje nailaze u školama i u domovima, dakle u nekom svom profesionalnom životu, i da čuju da je drugima teško, pa opet nekako se sve lakše prebrodi. Andrea, rekli smo u našem prvom bloku da je nedavno završio ciklus edukacije za nastavno, odnosno prosvjetno osoblje, i zapravo da ta sveobuhvatna i opsežna edukacija je trajala kroz 6 seminara. Međutim, postoji nastavak te edukacije koji će biti priručnik. Molim te, možeš li nam pojasniti kome će biti priručnik namijenjen, tko će ga napisati, čemu on služi? Ovaj projekt Budi neovisan, budi svoj je nastavak istoimenog projekta kojeg smo provodili i školske godine 2014. na 2015. godinu. Prošle godine smo nekako zaokružili projekt sa brošurom, ali ove godine smo imali ideju da ipak ne stane sve samo na edukaciji tih nastavnika, već da opet imaju dojam da iz onoga što su dobili na seminarima stvarno nešto mogu i stvoriti. Tako se rodila zapravo ideja da u suradnji s njima napravimo jedan priručnik sa pedagoškim radionicama koje bi bile primjerene za provedbu na satovima razredne zajednice u školama, ali jednako tako i može biti zapravo primjenjivo za sve stručnjake koji rade s mladima i izvan škole s njima provode neke psihoedukativne radionice. Dakle, sada nastavnici koji su završili ovu edukaciju su podijeljeni u radne timove, podijeljeni su po temama i svaki će radni tim, a njih je ukupno 10, napraviti po jednu radionicu. Imamo različite teme od važnosti volontiranja preko komunikacijskih vještina do odgojnih stilova roditelja. Dakle, neće sve biti radionice namijenjene djeci i mladima, već i neke za roditelje, što mi je iznimno drago. I taj priručnik na kojem ćemo raditi zapravo sada cijelo vrijeme do negdje mjeseca rujna će biti tiskan i predstavljen javnosti na jesen, te će biti podijeljen svim onima koji su sudjelovali u njegovom stvaranju, ali također i svim srednjim školama i domovima u Karlovcu. I zapravo nam je plan da zbilja bude dostupan širokoj javnosti i da se svi njime mogu služiti i da od njega imaju koristi. Andrea, projekt je započeo, kao što smo već spomenuli ranije, u studenom 2015. godine, trajaće do studenog ove godine, financira ga Ministarstvo zdravlja. Osim ove edukacije koja je završila, planirate li još neke aktivnosti do kraja provedbe projekta? Dakle, ove godine mi smo osim edukacije u Karlovcu imali edukaciju i nastavnika u Ogulinu iz gimnazije Bernardino Frankopan na Ogulin i obrtničke škole u Ogulinu, a ono što nam još preostaje jeste edukacija prosvjetnog osoblja u srednjoj školi Slunj. Dakle, tu ćemo edukaciju obaviti još na ljeto, a na jesen nam ostaju još debate koje će provoditi pedagoginja Sofija Talijančić iz Centra za pružanje usluga u zajednici Vladimir Nazor sa djecom, dakle u Ogulinu i Slunju, jer smatramo da su debate isto jedan jako dobar način za poticanje i razvoj kritičnog mišljenja kod mladih. Andrea, možeš li, molim te, naše slušatelje podsjetiti, s obzirom da stalno pričamo o nekim aktivnostima i nekim manjim segmentima projekta, koji je zapravo zajednički nazivnik, odnosno opći cilj projekta Budi neovisan, budi svoj? Dakle, opći cilj projekta Budi neovisan, budi svoj je smanjiti konzumaciju sredstava ovisnosti kod mladih u dobi između 15. i 18. godine. Kao što sam rekla, ovaj projekt to radi kroz neke specifične ciljeve koji su usmjereni na snaženje tih mladih ljudi, na snaženje njihove slike
slike o sebi, njihove samosvijesti i samopouzdanja i tu imamo zapravo dva smjera, jedan je direktni rad sa mladima, a drugi smjer su psihoedukativne radionice za nastavnike jer smatramo da koliko god ti mladi ne bili više toliko djeca, oni jesu već jednim korakom odrasli ljudi, ali ipak su tu odrasli koji su odgovorni za njih i koji su odgovorni za odnos koji stvaraju s tim mladim ljudima i koji na njih mogu pozitivno utjecati. Andreja, i pitanje za kraj. Dakle, pričali smo o djeci, pričali smo o prosvjetnom osoblju, ali isto tako u projekt su bili uključeni i roditelji. Tako je. Nismo željeli izostaviti niti roditelje koji su također jako važan segment u socijalne okoline, zapravo utjecaje kada govorimo o mladima i opasnostima ovisnosti. Roditelje obuhvaćamo kroz roditeljske sastanke koje će provesti određeni dio educiranih prosvjetnih djelatnika i to na teme koje sami odaberu. Dakle, planirano je educiranje ukupno oko 100 roditelja na području grada Karlovca koji će steći, ako ništa drugo, ono neke nove spoznaje zapravo o primjerenim odgojnim postupcima prema djeci. Draga Andreja, hvala ti puno na gostovanju, a naravno želimo vam puno uspjeha u ostvarenju vašeg projekta i naravno da bude što manje ovisnosti u našem gradu. Hvala puno na lijepim željama, doviđenja. Dragi slušatelji, bila je ovo Andreja Gerčar, voditeljica projekta Budi neovisan, budi svoj iz udruge Carpe Diem. Moje ime je Darija Rendulić i emisiju Mladi u centru možete slušati iduće nedjelje. Mladi u centru i Trend Radio.